A pod rednim brojem 9 vidjet ćemo izvedbu kulturno-umjetničkog društva Čiče iz Novog Čiča. Oni će nam izvesti pjesme i kola Bizovca pod nazivom Diko moja, naoko mi pazi. Koreograf je Igor Duraković, umjetnička voditeljica je Snježana Pastuović, glazbena obrada profesorica Vesna Svalina, glazbeni voditelj je Tomislav Mlinarić, a kostimografkinja je Katarina Pejaković. Kud Čičem!